nema grešnika, pa smo onda došli u istinu. Kako vaša politička karijera? Ko skifini kuhinja i Fendi namište, stabilno. Ovdje imamo jedan mladi band, da bi Band Jeboton, zapravo je ansambl više bendova. Danas je desetak i oni su danas band mog novog šuma koji se zove Gradonačelnik Svemira. Znači, Gradonačelnik Svemira je razlog. To je novi show koji će ići na YouTube, kojeg spremamo. Ne? Danas je, snimamo nultu epizodu. Kad će to biti gotovo? Pa za nekih mjesec dana. Što će to biti? Serijal? Late night show. Okay, bit će još muzike? Da. Da ostanemo još malo? Da, tu smo do jedan sigurno. Ćemo još pozvati ljude da dođu u školu. Da. Tu smo do jedan i skupljamo ljude za ispovjede. Okej, okay, hvala lijepa. Jako je korona. Širimo ga, evo ja ću ga poširiti. Sad na plaću idu parkiraš na ulici. Sada tome izlazi van. Koliko djevojaka ima na ulici. Kako se ih vjeriš kad si van. Kad si van.